Nakon prošlotjednih odbijenica, dubrovački gradonačelnik Mato Franković jutro se ipak usudio komentirati aferu Lokrum. Naravno, ništa nije moglo proći bez spominjanja bivše gradske uprave i diktiranja medijima hoće li se njegove izjave rezati. Stoga smo odlučili ovu izjavu pustiti u cijelosti. Pa evo, gradonačelniče, jeste li danas voljni komentirati išta van ove teme? Evo, izvolite. Vezano za aferu Lokrum. Jeste li se čuli s gospodinom Grilecom, kakav je općenito vaš komentar na cijelu tu situaciju, jer interes javnosti uistinu velik? Pa veliki je interes javnosti, znam da ćete me izrezati kao što to inače radite, bio za brojne nekakve spekulacije, primjerice slučaj Lazareti, gdje su Lazareti u vrijeme bivšeg gradonačelnika bili u potpunosti obnovljeni, ishodovana uporabna dozvola, građevinska dozvola, pa tek tad provedena javna nabava, međutim niko ni riječi ništa tada. Dakle, situacija sa Lokrumom ja je ne bi nazvao afera. Ja bi je nazvao možebitni problem kojeg treba utvrditi, sagledati, i ukoliko se utvrdi da je bilo tko, bez obzira o kome se radilo i kojem političkom predznaku se radilo, ukoliko se utvrdi da je bilo tko napravio neku grešku, taj će za istu biti sankcioniran. Ali s obzirom na to da je gospodin Grilec u Dnevniku Dubrovačke televizije zapravo javno priznao da su prije odrađeni dijelovi radova nego što je raspisan natječaj, mislite li da je onda tu išta sporno s obzirom da je gospodin Grilec sam rekao što je uradio? Dakle, nakon što vidim cjelokupnu dokumentaciju, ja nisam gledao taj vaš prilog, pa o tome ne mogu ništa reći, ali siguran sam da će dokumentacija pokazati pravo istinu. Sačekajmo dokumentaciju i nakon što dobijemo sve, sigurno ukoliko se dogodi ovo što vi ističete, onda će gospodin Grilec morati snositi odgovornost za ono što je napravio. A sad krenimo od početka. Gradonačelnik vidi nešto sporno u rezanju njegovih izjava. Možda najbolje da onda on uređuje novinarske priloge ili da pokrene Mato Franković TV koja će prenositi samo ono što on govori. To nikada nije radila niti jedna televizija, osim možda one u Sjevernoj Koreji koja podržava velikog vođu, iako je i u to teško povjerovati. Gradonačelnik i ovom prilikom nije zaboravio spomenuti bivšeg gradonačelnika, pa tako govori da dubrovačka televizija o aferi Lazareti nije rekla niti riječi, što nema ama baš nikakve veze s istinom. Ne samo da je dubrovačka televizija o tome izvijestila putem svih dnevnih i tjednih informativnih emisija, već je o tome napravila i 20-minutnu reportažu naziva Dosije Lazareti. Naravno, prenosili smo tada izjave i Mata Frankovića u kojima je kritizirao Vlahušića, ali očito je zaboravio, pa ćemo pustiti podsjetnik. Donačelnik je taj koji je odgovoran. I ovdje se radi o ozbiljnim propustima. Pa sam mislite vi da za čak 13 miliona kuna ne provedete postupak javne nabave. I tko je to tako grubo progriješio u obnovi Lazareta, pa je prvo rekao da će biti jedan iznos, pa je u konačnici se to udvostručilo. Ja ovdje ne mogu tvrditi je li to rađeno po visokoj ili niskoj cijeni. Niti je to državna revizija rekla. Oni su rekli da se nešto napravilo i nakon što se to nešto napravilo, provedena je javna nabava. Vi ste, zanimljivo je, elaborirali kako se ta tvrtka Montemont javila ponovno na tom pregovaračkom postupku i ponudila je nižu cijenu. I bile su još dvije tvrtke. I sad vi meni recite jednu stvar. Dakle, koje su to tvrtke koje će se javiti na natječaj za nešto što je završeno? Uistinu dobro pitanje. Koje su to tvrtke koje će se javiti na nešto što je završeno? Možda baš one s kojima je sve i dogovoreno. A netko je dogovarao. A gradonačelnik, unatoč priznanju Ivice Grileca, cjelokupnoj dokumentaciji i vrlo jasnoj situaciji, ima dvostruke kriterije. A ovo sve što gledate nije nikakva afera, već tek možebitni problem. Čak da je i to, problem se riješi, ali očito neki ili se boje ili namjerno zatvaraju oči pred istinom.